Pa gdje si ti bio? Snađe, ja malo... Gdje sam bio? Dobro ti znaš gdje sam bio. Tega gledam gdje parkiram. Hajde radit. Pa jedno ti tamo gdje smo onda parkirali, tamo, vidiš. Upali farove. Ha? Nisam iskontao ti brat, mogao sam da ga ubijem. Ma dajde, nisam ni ja skontao. Pa je za malo da se vrati odakle je došao. A bježi budala. Dobar je, dobar. Aj taj jedan da nađem samo. Jedan mi...